Osim degustiranja, svi posjetitelji pulske tržnice dobit će priliku da usavrše svoje kulinarske sposobnosti. A to ne bi bila samo priča spremi i podijeli tu hranu na tržnici, nego bi bila priča o tome kako i na koji način se spremaju jela od sezonskih namirnica. Praktički će to biti jedan tako mali kulinarski show. Kažem sa željom da svi oni koji to budu htjeli pratiti, da vide kako, kada se šta stavlja, kada ulaze, koje namirnice. Kroz 7 programa nudit će se različiti meniji. Želja je organizatora da uz glazbenu pratnju građani i gosti provedu 7 ugodnih subota na pulskoj tržnici. I da pustimo mogućnost da ne samo građani grada Pule, nego i turisti koji taj dan šetaju tržnicom, imaju prilike doći do jednog pjata i da kušaju te naše istarske, odnosno domaće pulske namirnice friško spremljene. 19. travnja na uskršnju subotu na rasporedu je tradicionalna fritaja od 2000 jaja sa šparogama. Svaku manifestaciju pratit će mirisi i okusi Istre te eko tržnica. 17.5. ove godine ćemo održati ponovo certificiranje naših obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Radimo na promociji naših obiteljskih gospodarstava, gdje naši poljoprivrednici iz okolice Pule svoje proizvode donose na tržnicu. Znači ono jučer na njivi, danas kod vas na stolu. Već je prijavljeno 10 proizvođača. Njih će obići savjetodavna služba kako bi provjerila jesu li njihovi proizvodi uzgojeni na pulskim poljoprivrednim površinama. Prvi program kreće već ove subote kada će se nuditi jelo Mare Monti Poleze koje sadrži lignje, kozice, šparoga, rižu, maslinovo ulje, malvaziju, kruh i začine. Narednih subota predstavljaju se Đardin Nebeski sa samoniklim biljem, srdele na ribarski, buzara od pedoča, minestrone pulska tržnica i mladi igrašak s pilećim krilcima.